Bog, ja sam Ana iz Ritma stvaranja i danas pričam o afirmacijama. Prije nego nastavim s tim, podsjećam vas, držim treninge 1 na 1 od kojih ćete imati velike koristi i imam radionicu u Rijeci 2.4. i 14.5. u Beogradu. Ok, što su afirmacije? Afirmacije su rečenice ili misli kojima nešto potvrđujemo. One nam služe zato da potvrdimo neko stanje. I to je najbolji način na koji afirmaciju možemo koristiti. Znači, ona ne postoji. Afirmacije ne postoje zato da bi ušli u stanje, nego zato da bi potvrdili stanje. Kako mi je ovaj video pao na pamet, tako da sam danas pričala s jednim klijentom koji se stvarno trudi, koji radi već dugo vremena na sebi i jako puno afirmira. I kaže, ne vidim, kaže, odustat ću od svega, već godinu dana radim na sebi i ne vidim apsolutno nikakve promjene. Ja sam još uvijek tamo gdje sam bio prije godinu dana. Ja njemu kažem, da, zato jer afirmiraš da si tamo gdje si bio. Odnosno radiš pretpostavku, potvrđuješ svoje stanje. Znači, on u ovom slučaju koristi negativnu afirmaciju, nisam uspio, još uvijek sam u istom stanju, da bi potvrdio svoje stanje neuspjeha. Dobro? A kada iz stanja neuspjeha govori ja sam uspješan, ja sam uspješan, ja sam uspješan, ne uspijeva se pomaknuti. Zašto? Zato jer afirmacija služi da potvrdimo već postojeće stanje, a ne da pređemo u novo. Kako ćemo preći iz postojećeg stanja u novo stanje? Namjerom. Znači, mi moramo biti veći od stanja u kojem smo se zatekli. To se zove namjera. Mi svjesno i namjerno se moramo preseliti u novo stanje. Kako se preseliti? Dat namjeru, reći, ja od ovog trenutka odlučujem biti uspješna i točka. To je namjera, to je čista namjera. I onda smo rekli, tunirate se na radio uspjeh. Doslovce tražite promjenu u emociji, promjenu u feelingu, promjenu u nečem što vi možete percipirati svojim tijelom. To može biti i na sekundu. Ali je bitno da osjetite da ste pomaknuli svoj tuner na radio uspjeh. Onog trenutka kada vi osjetite promjenu u svojem vlastitom sustavu, vi ćete iskoristiti afirmaciju i reći, sad, u ovom trenutku se ja zaista osjećam uspješno. I ako ostanete dovoljno dugo u tom stanju koje ste afirmirali, odnosno potvrdili, vi ćete relativno brzo vidjeti promjenu u svoje realnosti. Znači, moj savjet vam je, nemojte trošiti energiju na suhoparno izgovaranje rečenica. Ako ćemo realno, mi rečenice se trudimo izgovarati kad smo stvarno u lošem stanju. Na primjer, vidim da mi prolazi mjesec, nemam dovoljno novaca za račune i sad ja krenem u silnoj želji da platim račune, krenem govoriti. Moji su računi plaćeni, moji su računi plaćeni, moji su računi plaćeni, moji su računi plaćeni, moji su računi... Ali šta ja svakom tom afirmacijom radim? Dižem sebi negativnu emociju i u biti potvrđujem stanje u kojem nemam novaca za račune. Jer osjećam da me steže, osjećam nervozu, počinjem paničariti. U najboljem slučaju ne osjećam ništa dok izgovaram tu afirmaciju, jer nisam u stanju, ne potvrđujem novo stanje. Ali, ako kažem, ovog trenutka, namjera, ovog trenutka, ja odlučujem da će moji računi biti plaćeni, to je namjera. Ulazim u stanje, tražim frekvenciju plaćenih računa i čekam. Čekam dok osjetim. Znači, mogu sjediti 10 minuta, 15, 20, 30, sat vremena, sat i pol, ali ja sam dala čvrstu namjeru
da će ti računi biti plaćeni. Moja namjera podrazumijeva da ću ja sjediti sama sa sobom koliko je god dugo potrebno da ja osjetim da sam ja nešto pokrenula, da osjetim neku promjenu u sebi. Onog trenutka kada osjetim promjenu, ja krećem u afirmaciju novog stanja, odnosno u potvrdu novog stanja. Može zvučati afirmacija i ovako. Ja se sad nalazim u stanju u kojem su moji računi plaćeni. Što će naša podsvijest zapamtiti? Gdje su moji računi plaćeni? Moji računi plaćeni. Znači, budite mudri i ulažite u svoje vrijeme na mudar način. Ulažite svoju energiju i svoje misli i svoje vrijeme mudro. Nemojte se razbacivati s energijom i trošiti se na rečenice u koje ne vjerujete. Dajte čvrstu namjeru. Uđite u stanje promijenjene svijesti, zatvorite oči, uđite u stanje slično snu i tunirajte se. Ako ne možete nikako postići to novo stanje, emociju, feeling, onda uđite u sliku gdje nekom govorite da su vam računi plaćeni i pokušajte tamo osjetiti feeling. Čim osjetite neku promjenu, vi možete s punim pravom potvrditi da ste promijenili stanje. Možete reći, sad sam u stanju u kojem su moji računi plaćeni. Tako se koriste afirmacije. Dobro, uživajte u danu i vidimo se večeras. Ćao!